za rani odgoj ima sve uvjete, odgojni obrazovni proces temeljiti na suvremenom shvaćanju djeteta i na novoj paradigmi odgoja i obrazovanja. Danas otvaramo 120 novih vrtićkih mjesta, jedan novi vrtić, i to je ono što mi je najviše drago, jer u svom programu i programu za ovaj mandat smo rekli da ćemo do kraja mandata izvršiti ono što treba, a to je da ima svako dijete jedno vrtićko mjesto.